Imam 60 sekundi da nađem malu žabicu. Ajmo. Žaba. To ona mora biti u cvijeću, ali je li negdje iza? Što sam stisnuo sam? Ovo je na negdje. Se kupa. Ali da ne patku, nego žabu, a? Ne, ovdje niče. Gotovo je vrijeme, nisam uspio naći žabu. Pa uopće ne liči na žabu, gledam je ko kaktus. Di je tu žaba? Ovo se uopće ne vidi. Pišite mi komentare da li ste vidjeli žabu, jer ja je fakat ne raspoznajem.